Nalazimo se ovdje s poznatim književnikom Zoranom Pokrašićem, pa ćemo mu postaviti neka pitanja. Spomenuli ste da ste bili član rock skupine Kost i koža. Je li vam draži posao književnika ili glazbenika? Glazbenika. Što najviše volite u svome poslu? Volim biti pisac. Ne samo da volim, već sam toliko dugo godina pisac da se ne osjećam dobro ako prođe dan da ne napišem baš ništa. To volim. Volim što kao pisac mogu pisati što god želim. Mogu se igrati sa svojim likovima, mogu uživati u tome. To mi je vrlo drago. A koje vam je najdraže djelo koje ste napisali? To mi je bilo teško reći, to me pitaju. Zapravo, najviše očekivanja imam, pa mi je samim tim i najdraže ono što trenutno pišem, što još nije završeno. Jer koliko god sam knjiga napisao i koja god od njih izađe iz tiska, znači pojavi se u koricama pa je pročitam, uvijek mi se čini da sam mogao nešto drugačije, nešto bolje, uvijek bih htio ponovo napisati, međutim to se tad više ne može. A koja vam je bila najdraža lektira u školi i zašto? Ako misliš na osnovnu školu, to se više ne sjećam, to je bilo stvarno davno, neko kameno doba, predhistorija. Ali od knjiga koje su sad u lektiri, a za koje znam, volim roman Lažeš Melita. Dobili ste i brojne nagrade za svoje djelo. Nisam dobio brojne nagrade. Puno više nagrada nisam dobio nego što sam dobio, to je u redu. Sa svakim je tako. Uvijek imaš gomilu nagrade koju ne dobiješ. Dobio sam neke koje su mi vrlo drage. Kako ste se osjećali kada ste dobili svoju prvu nagradu? Koja je nagrada bila? Ja sam imao čudan taj nekakav spisateljski život, recimo biografiju. Prvi roman za djecu i mlade koji sam napisao je bila Mama je kriva za sve i odmah sam za njega dobio najveću književnu nagradu za knjige za djecu i mlade, Grigora Viteza. I onda sam mislio, ako je to tako krenulo, dobit ću nagradu za sve živo što napišem, međutim nije to baš tako u životu. U svakom slučaju s tim prvim romanom sam bio neko vrijeme nekakav hit pisac. Što vas je potaknulo da pišete radiodramu? Jako dobro pitanje, samo da malo razmislim. Radiodrame, to je jedna fenomenalna forma. Napišeš, izmisliš neke likove, napišeš ono što oni govore i onda je to na papiru tako kako je. Međutim, kad to čita glumac i kad to slušaš s radija, onda kao da nisi ti napisao, kao da je napisao neko drugi. To me zabavljalo par godina, to mi se jako sviđa. Uz ostale romane napisali ste i romane za djecu, Gumi, gumi i Mama je kriva za sve. Roman Gumi, gumi govori o djevojčici koja se bori s teškom bolešću. Je li djevojčica Marina iz romana stvarna osoba koju ste poznavali? Nažalost da, a na sreću ta djevojčica je sad mlada žena koja je potpuno zdrava. U drugom vašem romanu za djecu, Za sve je kriva mama. Jeste li vi često krivili svoju mamu kao Beru u vašem dijelu Mama je kriva za sve? Ne baš toliko, zato što je moja mama bila malo normalnija od Berine mame. Moja mama nije bila baš sasvim normalna jer je bila učiteljica u osnovnoj školi, a učiteljice ne mogu biti normalne zbog vas, đaka, ali bila je normalnija pa je nisam toliko krivio kao Bero svoju mamu, slikaricu, umjetnicu. Danas se u sklopu preventivnog programa u našoj školi održavaju radionice na temu Lijepa riječ, sva vrata otvara. Možete li nam reći što za vas znači ta uzrečica? Šta ako ne mogu? Mislim, ja znam šta bi trebala značiti. Lijepa riječ, sva vrata otvara i sad da ne narušavamo manifestaciju, nek bude da to je tako. Međutim, lijepu riječ upućuješ ako si sam lijep, odnosno pristojan. Ali to nije dovoljno. Ta lijepa riječ mora naletiti na nekog ko je kao i ti lijep, odnosno pristojan. Ako je on nepristojan, neće ti otvoriti vrata. Ali recimo da lijepa riječ uvijek otvara vrata. Imate li vi koju posebnu riječ koja vam otvara sva vrata i koju biste mogli preporučiti ostalima? Smijeh. Bilo je ugodno razgovarati s nama i hvala vam na vašem vremenu. Hvala vam.